se naša djeca sretna bude, da im vedar bude svaki dan, da nam Bog i anđeli čuvaju dom, da ostvarimo vjekovni san. Dobro braćo, došao je pravi čas, da Hrvatsku piše Bosni, da Hrvati uvijek budu slobodni u svojoj domovini. Da Hrvati uvijek budu slobodni u svojoj domovini. Tata sam zastupnika u društvenom političkom vijeću Sabora ispred općine Sesveta Dubrava. Da li to može uopće biti kandidat? Djevojke, sada predajte cvijeće vi. Evo moje Prigorke. Štovane dame i gospodo, draga hrvatska braćo i sestre. Dosta da su mi u životu koje kakvi krojili sudbinu, a evo sad je moja sudbina vašim rukama. Prije nego što vam kažem nešto o sebi, da znate za koga ćete glasovati, jer mi... Ne znate. Pa ne znate, evo sve vidjeti o Đuri Perici koji vam je malo čas govorio. Sasvim sigurno ne znate da je on jedan od onih hrvatskih sinova koji je zbog svoga hrvatstva i slobodarstva bio osuđen i na smrt. I odležao teških i dugih 14 godina. Evo takvi smo mi ljudi u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Ja do duše još nisam bio osuđen na smrt, a o sudsku, ali evo proglasit će da će mi ubiti čak i na gvozdu, hrvatskom gvozdu. No, odakle sam? Tamo sam s ovog drugog kraja Zagrebačke gore rođen, tu sam u Zagrebu dozreo kao mladić. I odo sa 19 godina u partizane, zajedno sa roditeljima, zajedno s onima koji su znali da sa NDH neće imati svoje države, nego su išli u partizane da bi pod crvenom zvijezdom stvorili slobodnu Hrvatsku. Doduše, ta crvena zvijezda značila je i to da bi se trebao stvoriti raj na zemlji. Bila je lažna zvijezda, bila je to utopija. Ali mi koji smo išli u partizane kao Hrvati, išli smo zato da bismo stvorili slobodnu, suverenu Hrvatsku. Iako neko još ne zna, onda neka zna i čuje da mi ovdje u sjevernoj Hrvatskoj Jugoslaviju nismo smjeli ni spomenuti kao partizani, kao pripadnici partizanskog pokreta. Onima koji ne znaju spomenuti i to, da 1944. kad je došlo do sporazuma tipa Šubašić, dvaju Hrvata, jer se nije našao drugi političar na drugoj strani koji bi razgovarao sa Titom, nego su Englezi pronašli jedino Šubašića kao Hrvata koji je bio spreman da razgovara sa Titom na bazi federativnog uređenja
ali se ipak radilo u tom sporazumu o obnavljanju Jugoslavije, pa smo mi ovdje u Sjevernoj Hrvatskoj morali narodu koji je bio uz partizanski pokret ubačiti da to ne znači vraćanje Jugoslavije koja je bila tamnica naroda, da to znači stvaranje jedne nove, socijalističke Jugoslavije u kojoj će hrvatski narod biti potpuno ravnopravan, slobodan, suveren i tako dalje i tako dalje. Da, u to smo vjerovali, to je bilo i zapisano u odlukama Avnoja i Zavnoha, to je bilo zapisano i u svim ustavima od 46. pa na ovamo, ali nažalost samo na papiru, a u stvarnosti je bilo jako malo od toga. I prema tome, prevara, da, svakako, ali molim vas, budimo realni, ipak to što smo se našli u partizanskom pokretu, ipak smo stvorili tu i takvu socijalističku republiku Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu i druge. Mi smo Hrvatskoj vratili domovini majci Istru, Rijeku, Zadar i otoke i što je veoma važno, našli smo se na strani pobjednika, pa oni koji danas traže ratnu štetu od nas i koji bi počinili genocid nad nama i danas bi ga vršili u stvarnosti da nismo bili na strani pobjednika, ti su ipak bili prikraćeni i ipak ta i takva socijalistička republika pruža nam osnove, ne možemo biti zadovoljni s njome, ali pruža nam osnove, evo da idemo dalje, da tražimo puni suverenitet i da na kraju i ostvarimo pravo na samoodređenje i na samoodluku. Ali, još, no, čujte i počujte još malo neke podatke, jer ako su doktora Kutlja tu proglasili komunistom da bi vas zavarali i obmanuli narod, što se mene tiče, moje osobe šire laži i obmane koje kakve gotovo čovjek ne može niti zamisliti, a vjerojatno će ih još biti. Pa pišu da sam bio partizanski general, da sam odgovoran za Blajburg, da sam odgovoran za popole, Domobrana i tako dalje. Čujte, počujte istinu malo. Prema tome bio sam spremno da bi bio general u ratu, general sam postao posle rata 60. godine na temelju nekakve pameti, a ne ratnih zasluga. Iz rata sam izašao, kao major, a znate, čekajte malo, znate to je bila moja glavna krivica dok sam bio u poratnoj vojnoj službi. To što sam bio jedan od teoretika pa i odsnivača opće narodne obrane. Ali pazite, ne one koncepcije opće narodne obrane koja vam se nametnula ovdje u poduzećima, obrana o općinama i tako dalje, kao druga policijska služba. Nego je to bila koncepcija da svaki narod u Jugoslaviji bude naoružan, da jedan drugom znači ne može vladati, nego da sam vlada svojom oružanom silom. To je bilo. Hvala lijepa. To je bilo u osnovi te koncepcije koje sam ja sudjelovao, to mi je zaista grijeh ili zasluga da to hoćete. Sada Tedjeri piše i tamo da sam ja slao na Goli otok. Kao za Blajburg, tako i za Goli otok nisam znao, nisu to znali ni oni koji su čak bili u centralnim komitetima i tako dalje. Otišao sam iz Lečke da bih se posvetio znanstvenom radu kad sam vidio da tamo više sa hrvatskog gledišta ništa ne mogu učiniti. Međutim, nisu mi dali ni na znanstvenom radu da dalje znanstveno promišljam hrvatsku povijest. A još nešto, usput da vam kažem, i dok sam bio u vojsci i u partizanima, uz moje ime, i ne samo uz moje ime, da nikada ništa drugo nije pisalo nego Hrvat. I ne samo da nikada ništa nisam radio, nego kao Hrvat i razmišljao kao Hrvat, dok to uz imena mnogih koji se sada čine demokrati, koji su prvaci tamo koalicije, je pisalo što drugo. A kad sam se znači u Zagrebu htio posvetiti sasvim znanstvenom radu, onda, molim vas,
disertacija, doktorska disertacija 1965. govori sama po sebi. Naslov je bio uzroci krize, državno-političke krize Jugoslavije od ujedinjenja 18. do sloma 41. Tada sam već vidio kuda to društvo i ta država brodi svojoj propasti, svom slomu, ukoliko će nastaviti takvu politiku da iznevjerava ono što je obećala sa Zavnohom, sa Avnojom i ako se u praksi pretvara u nešto sasvim drugo. I nije mogla biti tiskana zato što su tadašnji upravljači Hrvatske kazali, pa nećemo, kaže, podizati spomenike onima koje smo jedva skinuli. A to su bili ne samo Jelačić, nego Radić, Maček i tako dalje. A usput još jedan podatak, oca koji je zajedno sa mnom čitavom obitelju bio u partizanima, Zavnoha, upiše posle rata UDBA po nalogu jasno komunističkih liječinara. No, idemo dalje, nije još biografija gotova. Sad šire još kojekad se laži i obode, pa čujte, onda i počujte. 1967. izbacite me ne samo iz partije, nego sam morao napustiti dužnost i direktora instituta i profesora na Fakultetu političkih znanosti, zato je, kao što je Bakarić rekao, da sam stvorio duhovnu klimu u kojoj je bila moguća deklaracija o hrvatskom književnom jeziku. Tako to piše. A to su proveli oni koji su isto sada tako tamo prvaci koalicije. Prema tome, i koji su onda posle toga šutili i otvorili ovo pozno doba. Danas šire koje kad se druge laži, ne znam šta ću još izmisliti. Čuo sam da sam židovskog podrijetla, a ja sam pronašao, znao sam za svoje pretke u Zagorju tamo 350 godina i rekao sam, možda bi bilo dobro da imam nešto toga, valjda bi bio bogatiji i možda ne bi bio postao komunist. Onda, kad nije to dosta, onda mi pronalaze u supruzi čast židovsku, čast srpskinju. Na moju sreću, ni jedno ni drugo nikad nije bilo, kao što mnogima tako jesu. Onda, i tako dalje, šire laži. Kad su me, znači, 67. me uklonište javnog života da sam stvorio duhovnu klimu za Hrvatsku deklaraciju, a 72. u obračunu sa tobožnom kontrarevolucijom trebao sam biti kažnjen najviše. 12, 15 ili 20 godina, samo se o tome diskutiralo i to u grupi za špijunažu. Ali budući da sam nastavio hrvatski misliti i razmišljati, pa sam svjedočio pred svijetom o hrvatskoj povijesti, o hrvatskoj istini, pa sam davao ne samo intervju i izjave, nego i pisao o hrvatskom nacionalnom pitanju, evropskom nacionalnom pitanju, pa me onda 80. i staviše pod sud, a 81. odsudiše zbog lažnog prikazivanja položaja Hrvatske i društveno-političkog stanja u Jugoslaviji na 3 godine robije i 5 godina zabrane javnoj djelatnosti, što sam odležao od 82. do 84. a do 87. odnosno 89. nisam mogao prozboriti od svoje zemljeni riječi. Evo, to je istina kakvog griješnika imate pred sobom kad ga morate birati. No, zašto sam vam sve to ispričao? Ispričao sam vam taj mali povijesni čas Medvinim, zato da biste razumjeli zašto ne iz redova hegemonističkih, velikosrpskih, imperialističkih, jugoslavenskih, unitarističkih napadaju danas kao ustašu, kao fašistu, kao neonacistu, a zašto svojoj zagrebačkoj klijenteli govore i zašto bi oni žigošu kao boljševika. Prema tome,
ima tu nekakve logike, a gdje je logika? Logika je u tome da se oni ne mogu pomiriti ni sa kakvim Hrvatstvom. Zato što sam ostao Hrvat koji sam bio, zato što sam mislio, razmišljao i djelovao u duhu hrvatskih interesa, zato sam danas na udaru svih onih koji ne mogu smisliti ovakvu Hrvatsku demokratsku zajednicu, kakva je ona ovdje, kakva je bila pred jedan dana na trgu Francuske revolucije, kakva je bila jučer u Splitu, u koljevci hrvatske državnosti, kada se sakupilo takvo mnoštvo, kako isto tako Južna Hrvatska do sada nije mislila. I to je sve, evo znate, uz moje ustaštvo i bošerizam, to je isto tako posljedica moga autoritarizma, totalitarizma i ne znam koje kakvih grijehova, što sve me nabacuju na mene zbog Hrvatske demokratske zajednice i zbog toga što je Hrvatska demokratska zajednica postala, evo, takva kakva jeste, najjača, najmoćnija politička stranka u povijesti Hrvatske. I kao što rekoše moji predgovornici, a da se ne ponavljamo o onome što sam govorio pred jedan dana u Zagrebu, jer ste vi mnogi, možda i većina bili tamo, da pustite samo nešto kažem. Zašto lažu? Zašto obmanjuju? Kad mi kažemo mir, oni govore da propovedate mržnju. Kad mi nužamo ruku suradnje, oni govore da izazivamo građanski rat. Zašto? Zato što oni jednostavno oni iz krugova velikosrpskog hegemonizma i jugoslavenskog unitarizma jednostavno ne mogu misliti nikakvo Hrvatstvo. Rekao, ni ono Hrvatstvo oca Domovine Starčevića, ni ono Hrvatstvo kardinala Stepinca, ni ono Hrvatstvo Andrije Hebranga, a oni drugi koji im sekundiraju u Hrvatskoj, bilo iz komunističkog tabora, bilo iz koalicionaškog tabora, koji vide isto tako u našim ciljevima nekakav avanturizam i nekakav ekstremizam, ti očito nisu kadri ništa naučiti iz povijesti. I naša je krivnja, moja je i cijeloga vodstva Hrvatske demokratske zajednice i svih vas, članova Hrvatske demokratske zajednice, diljem domovine u svijetu, samo u tome što evo još uvijek sanjamo svoj hrvatski san, što su nam pjevali ovdje i Fadijan i Ivčić i to. Što taj san o hrvatskoj slobodi, o hrvatskoj grudi na kojoj bismo morali graditi svoj dom, na kojoj bismo mogli graditi sreću svoje djece, o hrvatskoj domovini koja bi bila jednaka ostalim domovinama u Europi, da taj san o hrvatskoj sreći, o Hrvatskoj u kojoj ne bismo trebali jeli strepiti od spomena hrvatskog imena, u kojoj bismo slobodno smjeli pjevati hrvatske pjesme i viti taj hrvatski baljak, što smo taj san evo iznijeli kao program svoje djelatnosti, što smo uskrstili nacionalnu svijest, potištenu, podiđenu i podređenu hrvatsku svijest, što smo probudili ponos hrvatskog naroda i što mu rekao smo, vrijeme je da kažeš svoj glas, hrvatski narode.